Hvaljeni su si Marija, dragi pratitelji YouTube kanala Udruge Hrvatska za život. U ovom serijalu naših videa vidite na koji sve način izgrađujemo kulturu života diljem Lijepe naše. Ovo je jedan poseban video, u njemu ćemo vam predstaviti dvije osobe. Jedna od njih je Zvonimir Kvesić, koordinator jednog od naših projekata koji se zove Vikendi srca Marijina, i pater Marko Glogović koji ga i provodi. Upoznajmo ih. Vikendi srca Marijina su program Udruge Hrvatska za život koji je namijenjen supružnicima koji mole za svoje potomstvo. Sam program je dio djelatnosti udruge koja je nekako u javnosti najpoznatija po inicijativi 40 dana za život, koja je velika međunarodna miroljubiva inicijativa koje glavni dio je molitva pred bolnicama tamo gdje se događaju pobačaji. I ovaj apostolat koji uključuje brigu za one koji još uvijek nemaju svoju djecu je zapravo dio velikog apostolata za život koji uključuje brigu za majke koje ostanu neplanirano trudne ili ih odbaci okolina i općenito u brigu za nerođene, za spas života nerođenih, ali isto tako za potomstvo onih koji žele svoju djecu. Tako je uslijed velike potrebe i nažalost sve većeg broja parova koji imaju probleme sa začećem, sa održavanjem trudnoće i dobivanjem svog potomstva, pojavila se zapravo velika potreba da se pokrene jedan ovakav program. Naravno, glavni inicijator je bio pater Marko Glogović koji je i sam voditelj tog programa koji se odvija tijekom 3 dana. Petak navečer obično, da ljudi koji rade stignu, cijela subota i dio nedjelje. Najviše 5 parova provedu vrijeme u ovim prekrasnim sveticama i u okolici, u Ozlju kod Karlovca, u ovom velikom svetištu koje je zadnjih 2 desetljeća zapravo postao duhovni centar pokreta za život, tako da parovi provedu svoje vrijeme ovdje u molitvi, razmatranju, razgovoru, druženju s drugim parovima koji se nalaze u sličnoj situaciji. Evo, u prekrasnoj prirodi ovih naših svetica mole i vape za potomstvo za svoju djecu. Moramo reći da se već u ovih jedno 6-7 godina koliko se sami vikendi održavaju, imamo velike plodove, imamo mnogu djecu koja su rođena, imamo djecu koja su posvojena, imamo parove koji su se pomirili s time da možda nikada neće biti roditelji i zapravo su to najveći plodovi ovih vikenda gdje parovi vide da nisu sami, da ima drugih ljudi koji se bore s istim stvarima, ali još je najvažnije da znaju da crkva i šira zajednica brine za njih, da je ljudima stalo za njih, da je crkvi stalo za njih i evo, to je ono što ispuni ljudima nadom i mirom. Evo, to je nekako najveći plod koji bih ja rekao. A naravno, kad dođe dijete, a imali smo mnoga svjedočanstva da su djeca došla nakon 5, 6, pa imamo i preko 10 godina, da su ljudi pokušavali dobiti dijete pa su onda dobili. Imamo prekrasne svjedočanstva obitelji koji su se odlučili na posvajanje 3 pa i 4 djece. Evo, zapravo nema riječi kojima bi se moglo opisati sve ono što se ovdje u sveticama događa, tako da ljude koji se bore zapravo sa time da imaju djecu, koji žarko žele djecu i koji mole za svoje potomstvo, evo, javljamo im da imamo na neki način program za njih i da nam se slobodno jave i da dođu na Vikende srca Marijina ili na neke od događanja koji su općenito i neke jednodnevne duhovne vježbe, različita događanja koja se događaju ovdje u Sveticama i u drugim gradovima Hrvatske, pa evo i izvan Lijepe naše. Organiziramo i hodočašće u Međugorje i razne aktivnosti, tako da nam se slobodno jave i vjerujem da će svaki par naći nešto za sebe.
Evo, Vikendi Srca Marina nastali su 2017. godine, pa nekim ovako zajedničkim nadahnućem članova inicijative 40 dana za život i naše udruge Betlehem. Ovdje smo nastali, ovdje u Sveticama, u sjeni starog pavlinskog samostana i Gospe od čudesa, kako se nazivala crkva prije više od 500 godina kada je izgrađena. Mi ta čudesa po zagovoru i po posredništvu Blažene Djevice Marije gledamo zaista često Božjom milošću, a osobito u životima supružnika željnih djece kojima smo se predali u službu koje zaista volimo, poštujemo, pratimo svojom ljubavlju i prijateljstvom, pa i na ovaj način ja kao svećenik pogotovo želim im pomoći duhovno i savjetom i molitvom da ili prihvate svoj križ, nose svoj križ, da se nadaju i vjeruju da će taj križ procvasti dobrim plodovima i da nikada na sebe ne gledaju kao na neplodne, kako bi rekao ovaj svijet, nego ako su Kristovi, uvijek su plodni. To im želimo reći u ovim vikendima Srca Marina. U ovom ste videu mogli vidjeti na koji sve način djeluje ovaj naš projekt Vikendi Srca Marina, kako se provodi i ko se sve na njega može prijaviti. Slobodno, ako i sami osjećate potrebu biti među parovima koji žele postati roditelji ili postati roditelji većeg broja djece, slobodno nam se javite u naše kontakte u opisu videa.